Poslovnica banke u Lepoglavi bit će otvorena 3 dana ovog tjedna kako bi građani mogli podići mirovine i plaće. Zbog velikog broja zahtjeva za izdavanjem propusnica za podizanje mirovina, a iz očitog vitalnog razloga kao Lepoglavski stožer civilne zaštite, dogovorili smo s bankom da se poslovnica u Lepoglavi otvori za isplatu mirovina i plaća. Poslovnica će tako raditi od srijede do petka u vremenu od 8 do 12 sati, ističe načelnika Lepoglavskog stožera civilne zaštite Hrvoje Kovač. U skladu s razvojem situacije i mjerama koje su donijela nadležna tijela, banka će poduzeti dodatne radnje kako bi zaštitila građane prilikom obavljanja neophodnih bankarskih usluga. Prilikom ulaska u poslovnicu, umirovljenici će imati prednost. Mole se ostali građani da u dane isplate mirovina pokušaju odgoditi dolazak u poslovnice te na taj način da u prednost i pruže dodatnu sigurnost starijim građanima kojima je dolazak u poslovnice neophodan, poručuju iz grada Lepoglave. Kako bi se u danima isplate mirovina broj ljudi u poslovnicama što više smanjio, umirovljenike se savjetuje da u poslovnice dolaze abecednim redom prezimena po danima i to u srijedu od prezimena od A do H, četvrtak od I do O i u petak od P do Ž.